Gostića, svi oni koji su imali to zadovoljstvo, tu čast i tu sreću da sarađuju sa njim, je jedna izuzetna inteligencija, jedan vedar i optimističan duh. Sjećaće se njegova rodbina, njegovi prijatelji, da je znao zapjevati, da je znao nasmijati se, da je znao pomoći i dati podršku, da je znao i tugovati, ali da je znao biti i čvrsti oslonac svima onima kojima to bilo potrebno u njihovom usponu, sazrijevanju, a kasnije i zajedničkom radu. Jedno od najdragocijenijih prijateljstava koje je obilježilo Republiku Srpsku, njeno stvaranje i njeno sazrijevanje, svakako je Uroševo prijateljstvo sa tada mladim i perspektivnim političarom koji je kasnije izrastao u njegovog pravog, istinskog, možemo li reći, nasljednika i novoljudskog mladu na čelu Republike Srpske. Od Uroša Gostića oprostit će se njegov prijatelj, Milorad Dodik. Dijelim Bog s porodicom. Ja smo dugo vremena zajedno, spojeno s Uroš. I sad ovim posljednjim trenucima njegovog postojanja na ovom svijetu, ovome složenom, veoma komplikovanom svijetu, pripalo mi je da kažem koju riječ. Pošao bi, rekao bi, ono, moj Uroš, evo tvog malog ovdje. Uvijek me zvao tako. Uvijek je govorio mali polako ili mali ubrza. Nikad me nije oslovljavao imenom, osim možda pred nekim trećim licima. Upoznao sam ga kada je on bio već važan poslovan čovjek, direktor, jedan od važnijih direktora Privredne banke Sarajevo, Sarajevo prije rata. Mislim da je njegovo bavljenje politikom bilo periferno, a da je zato što se družio sa mnom, ili ja tako bar mislim, ostao dugo u njoj, obavljao važne poslove u parlamentu, a nikada nije htio da bude nešto drugo, ministar uvijek je tražio da bude tu negdje kraj mene, da bude sa mnom. Brinuo se jednako kao da je mi otac sa svim onim što smo radio. I posljednji put kad smo pričali prije mjesec dana, govorio mi i dao savjet o tome kako bi trebao nešto da ubrzam, a negdje da stanem, da zaobiđem, da ne idem ponovo nekom srčanošću, da pokušam da razumijem današnji svijet i da bi možda bilo vrijeme da se malo sklonim. Naravno da ga nisam poslušao, a njegovo je bilo da vam to kažem. Osnovali smo zajedno partiju koja je vladajuća već dugo godina u Republici Srpskoj. Urod Gostić je bio njen osnivač. Pored mene, jedan od pet ljudi koji je formirao partiju. To je spašavalo i spasilo Republiku Srpsku. Dalo je jedan novi pečat i on je jednako volio i Doboj, gdje je rođen, i Laktaše, Banja Luku, sve druge krajeve. Bio je čovjek koji je uporno tražio samo da se gradi nešto i pravi. Uvijek imao ideje kako to da uradi. Nikada nije odustajao i nikada nije pustio da nešto što treba da bude završeno ostane tako, nezavršeno. Naravno da jučer sam neke stvari govorio. Kada sam došao ovdje, imao sam i sve sam u glavi nosio ono što sam htio da kažem. A onda, kada pogledam ovaj njegov sandok, onda sve što želim da kažem je hvala ti što si dopustio da te poznam. Što nis bio napor. Što si uvijek bio lagan. Što nikada nisi dozvolio da izgubimo dostojanstvo. Uvijek si govorio da život nije jedan dan meni i da moramo se uvijek posvetiti tom i gledati kako će to biti za neko dalje vrijeme. Hvala ti u ime Republike Srpske. Ja mogu da posvjedočim koliko si volio. Sama činjenica da skoro 4 mandata si radio kao poslanik
govori o tome koliko si želio da budeš tu. Volio sam razgovor s tobom. Sada kad odlazim, i tužan sam i ponosan na činjenicu da odlaziš, a ponosan na tebe zato što sam te znao, kao i mnogi ovdje. Možda je vrijeme da ti kažem Uroše hvala. Ti bi rekao šta ćeš, takav je život. Dođu i ovi trenuci. A ja ću reći još jednom hvala ti, ljudina moja. Slavom.